Draga djeco, dobar večer. Evo, teta Marilena je pripremila nešto o zmajevima. Čudovišta ili istina ili legenda o životinjama koje su nekad postojale ili nisu postojale. Diljem svijeta uglavnom postoje priče o ljudima koji su se susreli sa zmajevima. Većina znanstvenika odbacuje ideju o postojanju zmajeva, smatraju ih isključivo mitološkim bićima i vjerovanje u zmajeve slučajevima pogrešnog identificiranja. Ljudi su po prvi put ugledali kosti dinosaura, sigurno su zamišljali neku nevjerojatnu životinju koja je mogla imati takve kosti, pa su počeli zamišljati zmajeve, tako to oni kažu. Među onima koji su govorili o susretu sa zmajevima našlo se i vrlo pouzdanih svjedoka, nalik Marko Polo. Susreo se sa zmajevima na svojim putovanjima, dok je Leonardo da Vinci sa sobom ostavio crteže zmajeva. Pretpostavljam da ste čuli za Leonarda da Vincija i Marka Pola. No, legenda kaže da je Aleksandar Makedonski bio sin zmaja, a da su u prošlosti i kineski i japanski carevi vjerovali da su potomci zmajeva. Uglavnom, zmajevi diljem svijeta međusobno se razlikuju ovisno o kulturi kojoj pripadaju. Zmajevi su strašna stvorenja s krilima ili bez njih. Ovisno o zemlji podrijetla, zmaj može biti zaštitnik, prijetnja, stvaratelj ili uništavač. U Aziji postoje dobronamjerni zmajevi koji zahtijevaju poštovanje i darove, dok u Europi dominiraju smrtonosni zmajevi koji rigaju vatru i traže ljudske žrtve. Općenito govoreći, na istoku zmajeve obožavaju, a na zapadu ih se užasavaju. Jedan od razloga zbog kojih zmajevi privlače toliku pozornost je njihova sposobnost stvaranja vatre. Zbog toga su zanimljivi, a ujedno i strašni. Zmajevi su jedina bića koja mogu rigati vatru. To je samo jedno od zanimljivih obilježja zmajeva, zbog kojih i danas u legendarama divljem svijeta žive. U svijetu u kojem je naizgled sve istraženo i detaljno opisano, zmajevi se čine poput neotkrivenog blaga. Zbog nedostatka stručnih radova, proučavanje zmajeva ostaje otvoreno za nova saznanja, bez obzira radili se o drevnim pripovijestima ili izravnim susretima s ovim čudesnim zvijerima. Pa da vidimo kakvih sve to zmajeva ima. Ovaj iz drevne legende zove se Beowulfov zmaj. Rep, kojeg možemo vidjeti, je nazubljen u obliku vrha strijele, a može se upotrijebiti kao oružje u borbi. U letu rep služi kao kormila koje zmaju pomaže održati ravnotežu te mu omogućuje različite vješte pokrete u zraku. Vidimo da ima posebne oči, vatrene. Prilagođene su za gledanje pri slabom svjetlu, kako bi zmaj uvijek mogao budno paziti na svoj pljačkaški plijen. Ralje, odnosno njegovi zubi, svjetlost užarenog daha osvjetljuje nebo. Željezna košulja ne nudi dovoljnu zaštitu od razornih ralja i otrovnih očnjaka. U gornjoj čeljusti nalazi se spremnik s otrovom, tako da oprez. A zmajevo tijelo je golemo, zacrnjeno je čađom vlastite vatre. Zeleno-plave pločice svjetlucaju unutarnjim sjajem. Tako da to je još jedna od strašnih stvari koju u noći, ako ga vidimo, može pobuditi strah i nevjericu. A krila kao u šišmiša spojena su s tijelom snažnim mišićima koji zmaju omogućuju polijetanje. Kosti u krilima su šuplje kako bi krila bila lakša. Možemo li nešto reći o zaista stvarnoj veličini? Skriven je u špilji, ispod sive stijene vreba strašni zmaj. Vatreni zmaj dug 15 metara, kaže. Zmaj čuva brlog ispunjen gobilom neprocjenjivog blaga, koji se uvijek povezuje sa zmajevima.
Zmajevo teško tijelo zaklanja sunčevu svjetlost, tako da se ne vidi sjaj štitova, pehara, dragulja, zlatnika i mačeva, optočenih zlatom, skrivenih duboko u tami špilje. Kada neki lopov ukrade zlatni vrč iz njegova brloga, zmaj počne mahnitati kroz selo spaljujući sve što se nađe na putu. Bljuvao je vatru koja je osvjetljivala nebo i prestravljene seljake, spaljujući sve kuće u Gotlandu. Beowulf, kralj Geata, naoružan čarobnim mačem, predvodi vojsku u bitku kako bi se suprotstavio zmaju. Gdje ga možemo naći? Možemo ga naći u Gotlandu, na kraju, na jugu Švedske, gdje se Beowulf borio sa strašnim zmajem. Duboke šume Gotlanda bile su savršeno skronište za vatrenog zmaja. Sad ću vam ispričati još nešto. Jeste li to znali? Ne znam. Beowulf je umro od ozljeda koje je zadobio u borbi. Zakopan je zajedno s blagom uzetim iz špilje koju je čuvao zmaj. Svi dijelovi zmajevog tijela bačeni su u more. Zmajeva vatra bila je toliko jaka da je spalila Wiglafov štit sve do drške. Drveni štitovi poput onog kakvog je imao Wiglaf vrlo su loš izbor za borbu sa zmajem koji riga vatru. A Beowulf nosi željezni štit na kojem se nalazi prikaz zmaja. Zmajevi lagane kosti puno su snažnije od punih kostiju. Dim koji se izdiže iz špilje uglavnom je siguran znak da u njoj obitava zmaj. Zmaj je najveće biće za koje znamo da može letjeti. Idemo vidjeti što ćemo još saznati o zmajevima. Ovo je novi zmaj. Zove se Gorinić. Ima 3 glava. Zbog 3 glava s ustima punim oštrih zuba koje izbacuju vatru te strašnih rogova na glavama, Goriniću je gotovo nemoguće prići. 6 uvijek budnih očiju i snažno osjetilo njuha omogućuju mu da otkrije djevojku na udaljenosti većoj od kilometra. A kandže, željezne kandže mogu rasjeći teški viteški oklop kao da se radi o tankoj limenci. A krila savije u krilima. Iako zbog svoje veličine ne može brzo letjeti, zahvaljujući krilima Gorinić može sletjeti na mjesta na kojima bismo ga najmanje očekivali. A rožnato tijelo ispušta sumporni smrad koji uvijek obavija Gorinića poput zlokobnog oblaka. Pogledajte koliko samo repova ima. 7 repova koji uvijek divljački udaraju čine zmaja jednakom opasnim straga kao iz prijeda. Ajmo vidjeti što legenda kaže o ovom zmaju. Ovo je divlji ruski zmaj. Ima 3 glave koje rigaju vatru i 7 repova. Kreće se na stražnim nogama te ima 2 male prednje noge poput Tyrannosaurusa Rexa. Svojim željeznim kandžama može rasporiti bilo koji štit ili oklop. Zrak oko Goriniću smrti po sumporu, znaku njegove pokvarenosti. Čarobnjak Nemal Čelovek, čiji je Gorinić nećak, otima carevu kćer s namjerom da je uda za Gorinića. Princeza je bila zatočena u čarobnjakovu mračnom zamku, skrivenom u planinama. Očajnički želeći vratiti kćer, car nudi veliku nagradu onome tko uspije spasiti princezu iz zamka. Mnogo je prinčeva pokušavalo, ali legenda kaže bez uspjeha. Gdje ga možemo naći? Već smo nešto o tome rekli, a možete vidjeti i na slici. Strašni sedmorepi zmaj Gorinić javlja se u narodnim pričama i mitovima koji potiču iz Rusije i Ukrajine. A Ivan,
Stražar u palači, koji je razumio govor životinja, načuo je razgovor dviju sova koje su razgovarale o tome gdje je princeza skrivena.